Ja sam Ruža Kovačević-Bilić, mala žena iz Trogira, inače potpredsjednica HNS-a i zamjenica gradonačelnika grada Trogira, diplomirani sociolog i filozof po struci, supruga, majka, a odnedavno i kandidatkinja za Europski parlament. Želim Europu u kojoj će slobodno misliti što želiš, odjevati se kako želiš, voljeti, moliti ili ne moliti ako želiš. To su europske vrijednosti koje smo gradili desetljećima i stoljećima, a sada ih ekstremističke i populističke političke struje ponovno dovode na dnevni red u svim parlamentima, pa tako i u europskom. Također, brine me i birokratizirani sustav koji je teško shvatljiv građanima. Osim toga, pitanje sigurnosti i migracija se ponovno aktualizira. Iz tog razloga smatram da je sadašnji saziv, odnosno budući saziv Europskog parlamenta, ima jednu od najtežih povijesnih zadaća koja nas očekuje. U mom fokusu su dostupnost visoke razine obrazovanja, jednostavnije poslovanje i zaštita prava svih skupina društva koje su na bilo koji način ugroženi ili diskriminirani, bilo da se radi o djeci s posebnim potrebama, ženama, mladima ili starijoj populaciji. Neću se ustručavati pokucati na bilo koja vrata ili govoriti u bilo kojoj prilici ako će to donijeti promjenu na bolje. Predsjedanje Hrvatske EU 2020. moramo iskoristiti za ulazak u te velike urede, a kasnije nas čeka posvećen i beskompromisan angažman. Da, to je jedini projekt u kojem se Hrvatska može slobodno razvijati. Mislim da nismo ni svjesni prilika koje nam se pružaju članstvom u EU. Iako nismo iskoristili sve te prednosti, mislim da ne možemo ni dobiti na lotu ako nismo uplatili ljudi. Male svakodnevne pobjede. Zahvala majke djeteta kojem smo osigurali asistenta u nastavi, stisak ruke čovjeka koji je trebao pomoć oko birokracije ili brojne zahvale ljudi koje smo uključili u kreiranje proračuna. To je nešto što ti daje veliku emociju i elan, tada znaš da nisi uhljeb i da ovo sve ima smisla. Pa ne znam ni sama. Ja, cura iz Žednog, iz Trogira, u tri koraka došla do liste za Europski parlament. Kad vidiš kakvu promjenu možeš raditi u svojoj sredini, ne odbijaš tu čast da pokušaš to isto napraviti za Hrvatsku u Briselu. Vjerujem da je vrijeme za nove, mlađe generacije političara koji nemaju vremena za rasprave o pločama, natpisima i ideologijama, nego ih zanima svakodnevni život u Hrvatskoj. Neko mora krenuti u tu borbu zbog nas i naše djece koje smo to dužni. Ja prihvaćam taj izazov. Avione i kamione ostavljam velikim političarima.